Hulk protiv loba. Tko pobjeđuje? Lobo je zaista jedno od najapsurdnijih bića u stripovima. To je kompliment. Posljednji Kazarijanac je sam istrijebio cijelu svoju vrstu za školski znanstveni projekt. Izbačen je iz raja nakon što je tamo izazvao kaos, a onda je divljao i u paklu dok ga nisu izbacili i odande. Sada ima potvrdu koja mu doslovno zabranjuje da umre. Njegova snaga je usporediva sa snagom Supermana. Njegov faktor zacjeljivanja je jedan od najboljih u stripovima, a nosi opremu posebno dizajniranu za borbu protiv najopasnijih bića u svemiru. Evo u čemu je problem. Čak i ako ne može umrijeti, i dalje ga se može onesvijestiti, a Hulk postaje sve jači svaki put kad ga netko udari. Ta kombinacija bit će Lobova noćna mora. Njegova besmrtnost, koja ga čini praktički neubojivim, ovdje bi mu zapravo mogla biti na štetu. Svaki udarac koji preživi, svaki put kad se izliječi i ponovno ustane, to je još jedna runda u kojoj Hulk postaje sve ljuđi i udara još jače. Lobova snaga je fiksna, Hulkova nije. U dugotrajnoj borbi između dva bića koja se ne mogu trajno ubiti, pobijedit će onaj koji stalno postaje jači. Lobo može preživjeti sve, samo ne može nadživjeti protivnika koji svaki put postaje nešto novo. Ne možeš nadživjeti nekoga tko nema gornju granicu, i Lobo će to saznati na teži način. Hulk pobjeđuje.